Ο βρέτε τέστρο που θα μη σηκώσει, που και μάτια μου θα σνάει. Ο τέστρο κάτι στα του νότσι, κάσα τόνι να πουτάει. Είδε μα ο γράφι γράψω ρε, κάιδε, η πίζα διεκάς, ρε βόγκα ως να τα κλαίνω μόρε, δε άγγελ και κρυμά. Να γλάτι γράφω του εμού γορέ, η βόγκα με βέσκο γαντουάρε, δε Χριστός πλάι πάλισε, δε άγγελ να πτάσε λοιπόν. Ο βράτες έστρελει το μόγουσε, τα δέμιε δότσι να με βόν. Το τρέμα να ουσίνια σαρά, να σφάλαζα το βιεστό. Είσαι έδινο του κασβέτο, ο νόριν αυτό, τα αμβλινό. Να διέλα να σφίξω να τρέμα, να πού, να με βέσκει βάθιδον. Ο βράτες έστρωια του σφανά, ο πόδες ήκομος με νάει. Μα να μην πριέτει από όλες τις κάμαν, Προσβόμου σπίτι του βάση γράφει. Ο δόβρο να μδώσω ο βράσει τέστρο, γνώρι βασάς του το βάση γράφει. Χρήστε το μόζι να σε μπράσει τέστρι, να ίδρυ να πού του στρών. Μη καμάδου πίνε βούτου, που βαϊσβόρει να πέσκυνίε, Господи, Боже, наде, живи, и любовь не невинит. Брто може бу на троси, умирату срца твоз, утре тане и олуе, твоя нада, нек е Бог. Твои пути Бог те води, сухи преко мосто зна, зато ти наде ти не губи, и сада нема сна, Бог ве све унаприје зна. Cada lice ljeta vene, ljepota je svijeta tvoj, vječni život je u nadi, a ne izvor sam je Bog. U Bogu sam našao zaštitu, pred grijehom i kušanjem zlim. O Bože, ti budi mi zdrav, zakon i teškoćama svim. Ne plaši me, znam šta i noj, ni strijele, od usmana zlog, jer Isus je svjetlost i štit, u nevolji čuva me Bog. Ne plaši me žam to i noj, ni strijela od usmana zlog, jer Isus je svjetlost i štit, u nevolji čuva me Bog. U Bogu ja imam svoj mir, u srcu sigurnost i nad, kad pada i ruči se sve, moj Isus je spasenja grad. Isusa ću zazvati, jer on je slave dostojan, spasio me od mojih dušmana. Moj Bog živi, blagoslovljen je Hrist, neka Bog spasenja moga bude uzvišen. Moj Bog živi, blagoslovljen je Hrist, neka Bog spasenja moga bude uzvišen. Samo zlati grad, srce moje želi sad, tu na ženji žalost vladam. Tomu zlati grad želim sadam, gdje svakoj se toči sadam. Zlati nad, moje srce širi sad, nazimo se toči ljutoj, na to ženji otvrnutoj, da bi stigao samo zlati grad. Nema kras, nema kras, to je ovaj kratak čas. Sa svim mnogobrojnim jadom, da se sravni Božim gradom, u njemu je vječni spas. Tiho stok, tiho stok, ide kud me vodi Bog, samo kad me Isus vodi, lako sa njim duša vodi. Bože, vodi me u svoju zlatu gradu. Protiv grijeha iskušenja, hrabro trudi se, moli se za pomoć, kupi snage,
snage sve. Gledaj u tog Krista, kada počne jad, bolest i jad, i u svakoj dobu dobra kao cijena sve. Ne daj da grijeh te savlada, moć je tvoja u Bogu, On će tebi pomoći, pravo trudit će ti. Ako te kad mame, grešnici na zlo, nemoj ići s njima, ti se kaže to. Slušaj njegov savjet, pitaj ga za sve, jer u vjetru slavu Isus vodi se. Ničeg se ne plaši, uvijek hrabro stoj, na vodotu gledaj, čuvaj ljena svoj. Bog će vjetru slavu dati Bogu svom, koji u njega ljudi sada svijetu svom. Ko su prijatelji moji i prijateljice tu? Ko su moja braća i moja sestra tu? To su djeca Božja, to i neka budu. Oni koji tvore svijet i zakon svoj, sinovi i kćeri koji ljube te, to su djeca tvoja, dragi Isuse. Djeca tvoja čine sve što kažeš ti i pred tobom sada. Moraju te minuti. To su braća mi, sestre moja. To je narod svoj koji tebi služi sad na zemlji toj. To su braća moja i sestre. To je narod svoj. To su koji tebi služe sad na zemlji toj. Idem tamo, u svoj zlatni grad, da Isusa vidim sam. Želja mene vuče živa, u zlatni grad je moj Isus prebiva, gdje je njegov vječni stan. O krasno, krasna je pjesma anđelska, ovdje imam krila mlada, letio bi odmah sada, u zlatni grad je Isus moj. Divno znam, bit će kada stignem tam, u grad suncama zlatnim, oni mogu sada shvatim, takva radost čeka sve nam. Boži raj, kako sladak plod je taj, sa drvota života, mladim što si bilo mnoga, Isuse, vodi me u zlatni grad. Krasni, dragi, zlatni grade, blaženo mjesto si ti, bolesnom ranjenom srcu pružaš melem ljekovi. Zlatni grade Isusov, pitam tebi u tvoj dom, i često tu pjevam i mislim o blaženom miru tvom. Dugo za tobom uzdišem, o moj zlatni grade, vodi me u grad uzvišen, skoro moj Isuse, tamo je prijesto Boga mog, sretna su srca sva, i novom pjesmom kroz vječnost svi hvale Isusa. Tamo je prijesto Boga mog, sretna su srca sva, i novom pjesmom svi hvale Isusa. Braćo, sestre, složno jednodušno, živimo svi ovdje mi i budimo u ljubavi jedno s drugim, to je mi. Tako želi naš Isus i On je činio to. Ljubav najbolji dar duha, nek nam bude sve blago. Samo onaj brat i sestra se zove, kog ljubavi grije plan, koji bratu i sestri svojom misle, to i sebi misli sam. Kad u srcu ljubav živi, u njemu je blaženstvo. Kad je ljubav prava čista, daje nam zadovoljstvo. Svjetlo razdire noć, radujem se ja. Pada milost tvoja Bože, tiša u pustinji. Ti okrećeš žalost i radost, ti okrećeš plakanje u klev. Ruka podiže me tvoja, stojim pred tobom ja.
Hvala istina me, uživam u pjesmama. Ruka podiže me tvoja, stojim Bože pred tobom ja. Hvala istina me, uživam u pjesmama. Pripremite sijom svoje karte i srca složite sad. Smrt se žuri i ne okljeva, njoj podleže stari mlad. Hvala Bogu prinosite, djevajte mu složno svi. Iako se vjera kuša, ne klonite duhom vi. Na nogi na nebu svi uvijek pjevaju, Bog ih uči pjesmi tvoj. I nas ovdje on na zemlji uči pjevat slavo tvoj. Bog je nama srce dao, da ljubimo njega mi. Bog je nama i glas dao, da pjevamo njemu svi. Bog je nama srce dao, da pjevamo, da ljubimo njega mi. Bog je nama i glas dao, da pjevamo njemu svi. To vrbe harpe svoje, objesiše oni tam. Prezrevši u tuzi svojoj, proslavljati Sion sam. Mi nećemo tako činit, izbjegnuši Babilon i njegovo ropstvo teško. Slobodan je naš Sion, mi činiti tako nećemo. Izbjegnuši Babilon i njegovo ropstvo teško. Slobodan je naš Sion. U Bogu mir tražite, sjedinjene sestre i braća tu, i ljubavi vaše plamen, nek se Kristu diže svud. Krist je glava, a mi udi, on je svjetlost, osjaj mi. On je učitelj, a mi braća i sestre, on je naš, a njegovi mi. Dojte sva djeco Božja, obnovite zavjet svoj, obećajte Kristu našem ljubav jedno grijehom Bog. Ako nije dovoljno jak lanac vaše ljubavi, Isus će ga ojačati, molite se za to svi. Ako nije dovoljno jak lanac vaše ljubavi, Isus će ga ojačati, molite se za to svi. O Kriste, ti nam podari te ljubavi sveti dar, da i probudi u nama žar, plamen žar ljubavi za svakad. Da uvidjet mnogi mogu svi, da smo svi od jednog stabla, kom si jaki korijen ti. Probudi u nama Kriste žar ljubav, plamen ljubavi zapali, da uvidjet mogu svi, da smo svi od jednog stabla, kom si jaki korijen ti. Odaj da smo svi združeni, to što si Kriste s Bogom ti, da već sad tu budemo nerazdruživi. Svojom rukom svaki dah moj čuvaš, svojim pogledom tješiš me Kriste, preko krajeva zemlje do dubine srca moga, tvoja milost i moć vide se. U naručje me svoje zoveš Kriste, dok me prate anđeli, svoju milost na mene izlijevaš i ruku ljubavi pružaš mi. Tebi Kriste, tebe ja trčat ću dok tebe ne vidim, al ne svojom snagom i silom jakom i duhom Božim. Tebi ja trčat ću jer ti si istina, odaj mi da živim u slavu tvojeg imena. Tebi ja Kriste trčat ću jer ti si istina, odaj mi da živim u slavu tvojeg imena. Tuge Bogu,
je veše bliži dan, polja su žuta od vatre san. Čujte glas koji dan i noć zove, sve vas na žetu je brzo proći će. Vi se molite Bogu svome, za pomoć u radu tom žetvenom. Skupite pšenicu, očistite je, jer dolazak Hristo približi se. Posla je mnogo, rekao je Krist, neki odavno na djelu su pre nas. Revnosno rade i moli se znaj, da još mnogi dođu, sam uz Božji vinograd. Mnoge su sluge premorene već, poslu premnogom morale su podleć. Njihova mjesta ispunite sad, zakupajte snopove za nebeski zlatni grad. Čuće se skoro i radosti glas, kad nas u nebo povede naš Isus kralj, da ćemo njega prisloviti tek, jer pobjedi sotonu i grijeh za uvijek. Marile, a gdje su zadnici za žetve rad, da skupe izabrane iz svijeta sad? Spremimo sada pšenicu svu, da poženju za Božju žitnicu. Gdje su radnici, tko će poć? Ti će divnu žetvu uskoro vidjeti, a tko će doći u pomoć nam da sakuplja žito za nebeski zlatni grad. Na puteve sve izađite, na žito i kukolj svud pazite, tražite za svakom ogradom tu, dovedite Isusu izgubljene sve. Gle polje svijeta, vežuti se svud, zato je nužno uložiti trud. Malo je žetovca za rad taj, a žetva je uskoro proći će. To svi uzmite sada crpove i skupljajte pšenicu u svoje dvorove i kada dođe naš Isus kralj, da predat ćemo njemu žetve rod. A kada dođe Isus kralj, kada ćemo njemu predati žetve rod. Obećao vjerno Isus je, to cijelom svijetu javljajte, skoro će doći Isus kralj u slavi velikoj. I lijepo bit će tam u zlatnom gradu, odođi skoro Isuse moj u slavi nebeskoj. Iz groba vjerni ustaće, u nebo Kristom poći će, a vezan bit će vrag tisuću godina. Iz groba vjerni ustaće, u nebo s Kristom poći će, a vezan bit će vrag tisuću godina. Zatim kad sad siđe zlatni grad neba, uskrsit će svi grešnici tad, da sud po djelima prime, zauvijek propašće. A za nas svijeta krasni zlatni grad, na novoj zemlji divno znaj, gdje nema smrti grijeha zla, kod Boga pravedna. Braćo, sestre, zovite sve jadne, grešne, bolesne, zabludnjele u rasuda. Nudite i spasenje u Kristu i lijek protiv svih bolesti, grijeha, žalosti i jada. Zovite ožalošćene, to je tisti grijeh, bolest i jad. Isus i njih liječi znade, u njemu je njihov nad. Zovite i djecu malu, i njoj valja Kristu doć. Ne čekajte bolje vrijeme, danas Kristu treba poć. Slijedite ga kud vas vodi i bit ćete blaženi. Dojte svi bolesni, slijepi, hromi, Krist će vas izliječiti. Dojte svi slijepi, bolesni i hromi i Krist će vas izliječiti. Pozovite nas na Božiće i sve
strance kako bi toj, zovite ih bogataše i siromaka bezbroj. Bog naš u suse kuta, svakom on oprasta rad, prsten i novo odijelo on daje, dojte sad. Zovite duboko pale, koje muči grijeh i sram, pričate mi o Isusu, da je za njih umro znam. Vrijeme brzo sad prolazi, uskoro će Isus doć, dok je vrijeme svi dođite, dok ne padne tam na noć. Kada te brate, sestro, u toku rada tvoj, zadeci gorak čas tu, sjeti se Krista svoj. Kada te bolest nađe i neželjen dođe čas, ne budi malodušan, čuva te Isus kralj. Kada te bolest nađe, neželjen dođe čas, ne budi malodušan, malodušna, čuva te Isus kralj. Kada za Krista radiš, daleko od braće i sestrara, on je i tada s tobom i uvijek vodi te. Nama su vjerne sluge Božje donijeli svetu riječ Božju, to treba da i mi druge vodimo Bogu već. Istinu Božju treba svi ljudima odnijet, da može svjetlost neba obasjati cijeli svijet. Vijest ovu divnu pravu da čuju ljudi svi, da vode se u slavu od grijeha spašeni. I tako da se Bože zakupi narod tvoj, koji ćeš uzet sebi kad dođe Isus kralj moj. Za Krista radi kroz muke i stradanje, kad svijete ruži nikad ne tuži, tješi se nadanje, kroz to nas Krist vodi u zlatni grad. Za Krista radi, za Krista radi, kroz muka i bolesti i stradanja. Za Krista radi, to zvanje krasne, to ljudsku, tu ljudsku silu ljubav zamijeni. Sam Isus vodi te, ti nisi svoj, u službi Kristovoj, jer Krist vodi te. Za Krista radi i ne umori se, on snagu daje i volju krijepi. U tebe uvijek je Isus, ko vjerni Bog pomaže tvoru svom. Za Krista radi, ne stani nikad, pored svih muka, Božja ti ruka, tu pruža mir i nadanje, vodi te Krist svoj u svoj zlatni dom. Tvar tvoja je, Kriste naš, za koju radimo, i to je ona tvoja baš, mi se toga ne bojimo. Kao što zrno pšenice, pre nego što iz zemlje iznikne, mora da se sve raspadne, da može rod da donese, i smrti te, no život rađa se, tonskim putem ti si prošao, u kraljestvo Boga svog, i istim putem vodiš nas, i svakog vjernog svog. Mi kad s tobom radamo, daj da s tobom i vladamo, sa djelom svojim vrati nas u svjetlo gore u tvoj zlatni grad. Ko zrno ti si umro tad i sišao u grob, oživi svako Kriste sad koji je grijeha rob. Ko zrno ti si umro tad i sišao u grob, oživi svako Kriste dragi.
to je rijeka Bog. Mamu, ima mare, ima hrale, mala džane, mala džane, mala džane, mala džane, mala džane. Dođemo sa hvalama pred Boga u dvore njegove sa pjesmama. Stanimo u svetu prisutnost Božju, očekivanje u srcima. Svirajmo mu glazbalama mnogim, proslavimo ga bubnjevima. Nebo i zemlja nek uklicu, tijela vječna je ljubav Božja. Jer je dobar Bog, jer je dobar Bog, jer je dobar Bog, milost njegova traje za uvijek. Isus Gospod je uzvišen iznad svakog imena. Dođi pokloni se Kristu sada, digni ruku svoju proslavljanja. Isus Gospod je uzvišen iznad svakog imena. Dođi pokloni se Kristu sada, digni ruku svoju i proslavljanja. Sve svoje darove pred svoga Bogu sve i Bog vidi ljubav u svakom daru tom, pa i za siromašne od srca daju svi i zato svi su sretni i Bogu zahvalni. Kad nosiš dar svoj Bogu u svijetu njegov hram, ti daj srce svoje na oltar Bogu svom. Na pragu hrana stoji siromah i putnik sam i gleda krasne dare, to nose svi u hram. I mada prazni kruši, tugom velikom, sa suzom usmom oku, on reče Kristu svom. O Kriste, kroz slat kaza, ti pusi milosti, ovu mi sve što imam, ja srce dajem ti. Tad Isus i njemu ka reče, ne plaći sine moj, od svakog dara veći, ja primam dar svoj. Čuj Bože, vapaj moga srca, i s neba pogledaj na nas sve. Tvoj narod molite, obrani nas, ti sve nas, slabe znaš, snagu nam daruj ti, odagnaj sile zla, budi nam spas. Čuj Bože, vapaj nas, objavi se, obasjaj lice nas, premoći te. U teškoći moć nam daj i vodi nas narod svoj, po riječi svojoj ti u svoj zlatni grad. Nek bude grijehu kraj, već sama zemlji soj, nek tebe ljubi, ljube svi u istini. Nagradi uspjehom, raz svojih slugu svi, da bude slava sva imenu svom Bože. Čast nek je licu svom, uzvišen budi ti, ovodi nas u svoj zlatni grad. Gdi moli se do kraja vjerno, neka gori žižak tvoj, jer će skoro Isus neba doći, u svoj slavi nebe svoj. Gdi moli se do kraja, budno straži svaki dan, skoro ćemo poći s Kristom, tamo u nebesi, zlatni grad. Brižno pazi sad na srce svoje, jer ne spava grijeha noć, da od istine se ne zavede kušanje i sumnja, sumnje noć. Moli se i dužnost svoju, vrši sve do kraja, vjerno ti, nakon teškoće pobjednika čeka vjenac vječne radosti. O drago vrijeme molitve, sa ove zemlje vodiš me, pred Bog moga, pred noge Bogu, blagom Bogu mom, sa mojim teškim teretom, kad tama padne na moj dom, put, i plaši me taj zlotvor ljud,
moji su hrabro zajedni i tješi me u molitvi, o drago vrijeme moli sve, jer Isus moj sluša me, mu kaže, ja sam i vlasti. Na svoju riječ me počeće, da vjeri mojoj život da, svoj mir i odmor daje mi, dok liječi jasna molitvi, o drago vrijeme moli sve, ka krilo vjere vidim se, i gledam, sretim pogledam, u duhu svoj zlatni dom. A hajte, braćo, sestre, po barjak Krista Isusa, svi vi koji želite da slijedite njega, pa da s njime zajedno sad u teškoćama krenemo i pobjeda će naša bit, Krist je nama moćni štit. Mili brate i ti sestro, pođimo na rad, radimo za Isusa, svaki od nas sad, jer će milo skora proć, a Krist brzo doć, da nagradi sav naš rad. Čuješ, brate i sestro, mili brate i ti sestro, pođimo na rad, radimo za Isusa, svaki dok je u ovoj službi sad, jer će milo skoro proć, Isus brzo doć, da nagradi sav na rad. Čuješ, brate i sestro, zato sada dok ko želi bližnjem pomoći u red Kristovih vojnika, neka pristupi da izvrši posao svoj, baš po volji Kristovoj, da bi mogli čuti glas. Uđi sad u Kristov zlatni grad, mili brate i ti sestro, pođite na rad, radite za Isusa, jer će milo skoro proć, Isus brzo doć, da nagradi sav naš rad. Radi, brate i sestro. Svi svuda čim se pojavi sunca zrak, svi i pođite kad umor je jak, svi u veče kad gubiš moć, svi čeka dođe tamna noć, bilo po danu i čak u noć, svi jer će je vrijeme za žetvu sad proć, još malo pa će i žetve čas, zatim će Isus doći po nas. Padne li zrno kraj puta tu, drugo usakne ti na kamenu, treće li zadave brige zle, ne, na dobroj zemlji sve niknut će. Ako li nemarno siješ ti, olako shvatiš taj rad sveti, siješ li mržnju i zavist zlu, siješ sramotu, tad vječi tu. Siješ li mržnju i zavist zlu, siješ sramotu, tad vječi tu. Siješ li sjeme suzama sad, nosiš li drugome vjeru i nad, si dok ne dođe posljednji čas, kad će nam platu dati Isus kraj. Vinograd Boži, pođi na rad, nagrad će tebi Isus u vječnosti, što stojiš tu poslao u tom svijetu još, koji u neznanju vodi život loš. Ne sotona radi, ne stoji kod ti, noći po pšenici sije kukolj zli, budi nad pšenicom ti Boži stražar i radi u svijetu za Kristov vinograd. Sotona radi, ne stoji kod ti, noći po pšenici sije kukolj zli, budi nad pšenicom ti Boži stražar i radi u svijetu za Kristov vinograd. U vinograd pođi, Isus te zove, na križu Golgote, umro je za tebe, sve dado za tebe i iskupio te, zar nećeš da radiš tu za Isusa? Poslušaj Krista sada, idi na rad, svoju malu žrtvu pokaži, donesi mu sad. Pogledaj na Kristovu žrtvu i njegovih rana pet i pođi da radiš.
u Kristov vinograd. Pogledaj na Kristovu žrtvu i njegovi rana klip i pođi da radi u Kristov vinograd. Žurno radi posao taj, Božji poziv vječno izvrši, dade nam Bog ljubav i žar da radimo za njegov vinograd. Pomozite Božje djelo i daće vam Bog blagoslov. Stupajte svi vjerno, smjelo, satre barijak Isusov. Pomozite Božje djelo i daće vam Bog blagoslov. Stupajte svi vjerno, smjelo, svi pod barijak Isusov. Dobro sjeme, sjeme, sijte svuda, suzama zalivajmo ga. Kristu put i sa mnogo truda radosno pripravljajmo. Naprijed o ti, brate, sestro, si zalivaj, kaže Krist, radi vjerno uvijek rado, blizu veće, zetve čas. Zapjevaj tisuću pjesmu sada, izbavljenici svi, on dade za nas život svoj, da bi živjelo mi. U svemu nam je ugled ostavio tu. Ivan ode krsti se, pokoran zakonu. U Jordan stup Isus kralj, pokorno krsti se, i koji sluša Kristov glas, pa njega slijedit će. U vodi će se krstiti, jer nije grijeha rob, sve će grijehe sakraniti u toj vodeni grob. Glas neba javi da je Isus, Sin Božji, zauvijek, i ti ćeš primiti život čist, ka Krista sluša kralj. Pravda je to zahtijevala, da se on krsti tad, i vječno blažen tad taje, koji ga slijedi sad. Prije nego što rad svrt završi svoj, Isus kupi vjerni mali broj, posjeti vazam jede s njima, u spomen sve ostavi s njima. Kralj neba, vječni Sin Božji, pred njima ta se ponizi, opere noge svima on, pa čak i izdajniku svom. A Petar reče, nikad ti noge mi nećeš oprati. Isus mu reče, ako ne, ne traži dio od mene. Učitelje me zovete, u tom pravo kažete, kako ja služim vama sada, tako vi činite svakad. Ugled vam svima, da dok sad, reče im Isus još najzad, ispunite taj zakon nov i daću vam svoj blagoslov. Usta Isus nas sam od večere, da učenicima noge opere, pa se zapreže haljinu skide, da učenici poniznost vide. Zatim uze u maljonicu, da ih pokaže da ih ima u srcu, pa stade svima on prati noge, o ljubavi tvoje, Hriste, pred noge. Kad Petar vidi, on se zastizi, nikad moje, nikad noge nećeš oprati. Isus mi reče, ako ja tebi ne operem, nemaš dijela sa mnom ti. Ako Petar ču istinu pravu, on tada reče, pa i ruke i glavu. Zatim reče Isus, moraš to znati, čistom treba samo noge oprati. A vi ste čisti, ali niste svi. Jedan će me od vas 12 izdati. Kad im on otvoro, reče im onda, znate li što sam učinio vama ja? Priznali ste me da sam vaš učitelj, Gospod, Bog, spasitelj i vaš izbavitelj. Pravo kažete, tako i jeste, mnogi jedni drugima dužni se prati. Mnoge jedni drugima dužni se prati. Istina i Božja slava, neka je na mjestu ovom, da bi moj Bogovolja prava,
mogao biti ovaj kran. Kupljajte se staro mladu, tu ješte bolesti i grijehe sve. Vratite tu Hrista rado, odbavite grijehe sve. Da vas primi dragi Bog, ovdje ćete mira blago, uvijek naći srci svan. Tog na slavu drago, Bogu drago, nek nas služi ovaj dom. Tu pre Boži sveto i prijesto, pristupajte sa strahom, jer na ovo sveto mjesto, Bog izvije i vas blagoslov. Svjetske hvale ne želimo, običaje njihove, mi držimo riječ Božju, to sveta dužnost je. Isus reče, treba noge, brada pere, bratu svom, to mi treba da držimo, to nam da povijeda on. Ja te uvijek zato slavim, to ti ovo učiš me, svakom koji to priznaje, blago slovi Isus. Svakom koji to priznaje, blago slovi Isus. O kako je divan taj čas, kad u hram i sveti do Božji dođemo, uči nas u Bogu, Božjoj ljubavi, a Bogu mi učimo tu. To divno sve stvorio je i radosno slijedimo ga mi, jer svoje on izbavit će. Tu Boga mi slavimo, jesmo na svetim, svetim sada, za blagoslov ga molimo u hramu, tu molitveno. I tako još na zemlji toj mi osjećamo radost neba, koja će po riječi Božjoj biti naš dio na nebu. Dvoja vrata puta dva, pred nama su sada znaj, i svatko može da bira smrt ili zlatni grad. Dvoja vrata puta dva, pred nama su sada znaj, i svatko može da bira smrt ili zlatni grad. Put grijeha svakog vodi znaj, u smrt i smrt. Isus Hrist spasava od vlasti zlog, u život vodi nas, vjeriti njega treba vjernost tog. I zla da činjemo u zlatni grad. Široka vrata, širok put, mnoge varaju sad, sve koji njime putuju, naći će gost i jad. Široka vrata, široki put, mnoge varaju sad, sve koji njime putuju, naći će gost i jad. A uska vrata, tijesan put, jedino vode znaju, i svijeta tog, ka Bogu, u njegov vlasni grad. Ja znam za jedan mjesto znaš, ja znam za jedno mjesto gdje mi je pravi zemaljski raj. Tu čujem Kristo mili glas, u njemu njegovu hranu car. Spasitelj mene ljubi moj, on za me dade život svoj, to svima javlja moj glas. U njegovu hranu sam, oslava milom Kristu mom, to me dovede put u tom, nekoga slavi svaki glas, u njegovu hranu sam. Kroz krv Isusovu siguran i slobodan sam, da mogu proći cijeli put, Bože, do tvoga zlatnog grada. Pred zlatnim gradom stojim, u tvojom prisutnosti, Bože, pred zlatnim gradom stojim, mi smo tu da te proslavimo. Pred zlatnim gradom stojimo, u tvojom prisutnosti, Bože, pred zlatnim gradom stojimo, mi smo tu da te proslavimo.